Pozdrav djeco! Danas idemo na piknik. Ovo je naša košara za piknik. Na engleskom košara za piknik zove se picnic basket. Prvo što nam treba za piknik su tanjuri. Izvadimo 2 tanjura iz naše košare. Jedan je plavi, a jedan je rozi. Na engleskom tanjur se naziva plate, a znate li boje na engleskom? Roza boja naziva se pink, a plava boja naziva se blue. Sljedeće što ćemo izvaditi iz košare su vilice. Ovdje imamo 2 vilice. Jedna je žuta, a druga je zelena. Na engleskom vilica se naziva fork, a znate li boje na engleskom? Žuta boja na engleskom se kaže yellow, a zelena boja na engleskom se kaže green. Sljedeće što ćemo izvaditi iz košare su čaše. 2 čaše. Na engleskom čaša se naziva glass. A znate li boje? Ove 2 boje već smo naučili. Plava boja je blue, a žuta boja je yellow. Da vidimo sada koju hranu smo spremili za piknik. Znate li što je ovo? Tako je, to su 2 kriške lubenice. Na engleskom lubenica se zove watermelon. Pogledajmo što smo sljedeće ponijeli na piknik. Što mislite, što je ovo? Tako je, to su 2 sendviča. Na engleskom sendvič se naziva sandwich. Što mislite, što smo još ponijeli na piknik? Što je ovo? To su 2 naranče. Na engleskom naranča se naziva orange. Pogledajmo što smo još spremili za piknik. Ovo su 2 keksića u obliku zvijezde. Na engleskom keks se naziva cookie ili biscuit. Naš piknik sada je spreman. Ponovimo još jednom. Nazive sve ove hrane na hrvatskom i na engleskom. Naranča, orange. Sandvič, sandwich. Keks, cookie ili biscuit. Lubenica, watermelon. U kojoj grupi vidiš manje sendviča? Tako je, u desnoj grupi. Koliko lubenica vidiš na ekranu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 watermelons. Bravo! Molim vas, pomozite mi sada sortirati ovu hranu prema oblicima. Koji je ovo oblik? Što mislite, gdje ide?
Tako je, to je krug. Na engleskom krug se naziva circle. Što mislite, gdje lubenica ide? Koji je ovo oblik? Tako je, ide ovdje. Ovo je trokut. Na engleskom trokut se naziva triangle. Pomozite mi sada pronaći gdje ide sendvič. Što mislite, kojeg je sendvič oblika? Tako je, sendvič je u obliku kvadrata. Na engleskom kvadrat se naziva square. Posljednji oblik koji moramo sortirati je ovaj. Što mislite, u kojem obliku je ovaj keks? Gdje bi mogao ići? Tako je, keksić ide ovdje. Ovaj keks je u obliku zvijezde. Na engleskom zvijezda se naziva star. Sortirajmo sada i hranu sa drugog tanjura, ali sada već znate koji su to oblici. Naranča je u obliku kruga. Sendvič je u obliku kvadrata. Lubenica je u obliku trokuta. I za kraj, ovaj keks je u obliku zvijezde. Pozdrav djeco! Pomozite mi složiti ovu slagalicu koja prikazuje životinje na farmi. Kako se zove ova životinja? To je svinja. Na engleskom svinja se naziva pig. Što mislite, gdje ide svinja? Jel ju vidite? Tako je, ide ovdje. Sada tražimo gdje ide patka. Na engleskom patka se naziva duck. Vidite li gdje ide? Tako je, patka ide ovdje. Kako se zove ova životinja? Tako je, to je mačka. Na engleskom mačka se naziva cat. Vidite li gdje ide na našoj slagalici? Tako je, ovdje ide mačka. Sada tražimo gdje ide krava. Krava se na engleskom naziva cow. Vidite li gdje ide? Tako je, krava ide ovdje. Znate li koja je ova životinja? Tako je, to je konj. Na engleskom konj se naziva horse. A gdje konj ide na našu slagalicu? Tako je, ovdje u desnom kutu. Konj ide ovdje. Sljedeća životinja koju tražimo je zec. Na engleskom zec se naziva rabbit. Vidite li gdje ide zec? Tako je, ovdje na desnoj strani ide zec. Znate li koja je ovo životinja? To je pas. Na engleskom pas se naziva dog. Gdje ide pas na našoj slagalici?
Tako je, pas ide ovdje. Ovo je posljednja životinja koju tražimo. Kako se zove ova životinja? Tako je, to je ovca. Na engleskom ovca se naziva sheep. Gdje ide naša ovca? Tako je, ovca ide ovdje gore. Sada kada smo složili slagalicu, hajdemo ponoviti nazive životinja koje smo danas naučili. Krava, cow. Ovca, sheep. Konj, horse. Svinja, pig. Zec, rabbit. Patka, duck. Pas, dog. Mačka, cat. U kojoj grupi vidiš brojeve? Tako je, u desnoj grupi. Right group. A u kojoj grupi vidiš slova? Tako je, u lijevoj grupi. Left group. Slova se na engleskom zovu letters, a brojevi se na engleskom zovu numbers. Koliko patki vidiš na slici? 1, 2, 3. 3 patke. 3 ducks. Djeco, znate li brojati do 20? Hajdemo zajedno brojati do 20 na hrvatskom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. A sada ćemo brojati do 20 na engleskom. Jeste li spremni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. Bravo, djeco. Pozdrav, djeco. Danas ćemo se igrati Noine arke. Ovo je Noa, a ovo je njegova arka. Na engleskom Noina arka kaže se Noah's Ark. Sada ćemo pomoći Noji ukrcati životinje na njegovu arku. Prva životinja je slon. Znate li kako se slon kaže na engleskom? Slon se kaže elephant. Stavimo slona u arku. Sljedeća životinja koju ćemo ukrcati u Noinu arku je majmun. Majmun se na engleskom zove monkey. Sljedeća životinja koju ćemo ukrcati u arku je tigar. Tigar se na engleskom zove tiger. Što mislite, djeco? Koja je životinja sljedeća? To je lav. Na engleskom lav se zove lion. Imamo još jednu divlju životinju za ukrcati na arku. Radi se o jako visokoj životinji. Što mislite? Koja je to životinja? Da, to je žirafa. Na engleskom žirafa se zove giraffe. Sada ćemo Noji pomoći ukrcati domaće životinje. Prva domaća životinja je krava. Na engleskom krava se naziva cow. Sljedeća domaća životinja je tako je svinja. Na engleskom svinja se naziva pig. Sljedeća životinja koja se ukrcava na arku je konj. Na engleskom konj se naziva horse. Što mislite? Koja je posljednja domaća životinja koja se ukrcava na Noinu arku? Što mislite? Koja bi to životinja mogla biti? To je ovca. Na engleskom ovca se naziva sheep. Noina arka sada je spremna na plovidbu. Koje boje je tigar? Narančaste, orange. Koje boje je slon? Sive, gray. Koliko žirafa vidiš na slici? 1, 2, 3, 4. 4 žirafe. 4 giraffes. Sada ćemo životinje sortirati na divlje životinje i domaće životinje.
Žirafa je, tako je, divlja životinja. Ovca je domaća životinja. Tigar je divlja životinja. Konj je domaća životinja. Slon je divlja životinja. Majmun je, tako je, divlja životinja. Krava je domaća životinja. Svinja je, tako je, isto domaća životinja. I za kraj, lav je, tako je, divlja životinja. Divlje životinje se na engleskom nazivaju wild animals, a domaće životinje se nazivaju domestic animals. Pozdrav djeco! Danas ćemo se igrati s ovom slagalicom koja prikazuje život na farmi. Pomozite mi da puzle stavim na ispravno mjesto. Što mislite djeco? Gdje ide ova puzla? Gdje bi mogla ići? Da, mislim da ide ovdje. Ovo je pas. A na engleskom se pas zove dog. Sljedeća puzla koju tražimo je ova. Što mislite, gdje ide? Tako je, ide ovdje. Ovo je kuća, a na engleskom se kuća zove house. Sada tražimo ovu puzlu. Što mislite, gdje ide? Tako je, ide ovdje, a to je konj. Na engleskom konj se zove horse. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ide ovdje, a to je mačka. Na engleskom mačka se zove cat. Sljedeća puzla koju tražimo je ova. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ta puzla ide ovdje. To je krava, a na engleskom krava se kaže cow. Pomozite mi staviti ovu puzlu na ispravno mjesto. Što mislite, gdje ona ide? Tako je, ta puzla ide ovdje. A ovo je pijetao. Na engleskom pijetao se zove cock. Pronađimo zajedno gdje ide ova puzla. Što mislite? Tako je, ova puzla ide tu, a to je koza. Na engleskom koza se zove goat. Sada tražimo gdje ide ova puzla. Tako je, ta puzla ide ovdje,
To je patka. Znate li kako se patka kaže na engleskom? Tako je, kaže se duck. Pomozite mi naći gdje ide naša iduća puzla. Što mislite, djeco? Tako je, ide ovdje kraj kokošinjca. A ovo je djevojčica koja hrani kokoš. Preostale su nam samo 2 puzle. Što mislite, gdje ide ova? Tako je. Ova puzla ide ovdje i prikazuje farmera, a na engleskom farmer se zove farmer. Djeco, tražimo gdje ide posljednja puzla. Što mislite, gdje ide ova puzla? Tako je, ide ovdje u naše posljednje mjesto, a to je ovca. Ovca se naziva sheep na engleskom. Sada kada smo složili slagalicu, hajdemo ponoviti nazive na hrvatskom i na engleskom. Koza, goat. Mačka, cat. Farmer, farmer. Kuća, house. Pas, dog. Ovca, sheep. Krava, cow. Patka, duck. Kokoš, chicken. Djevojčica, girl. Pijetao, cock. I za kraj, konj, horse. Koliko mačaka vidiš na slici? 1, 2, 3. 3 mačke. 3 cats. Koja grupa ima više krava? Tako je, lijeva grupa. Left group. Sada ćemo ove životinje sortirati prema početnom slovu. Kako se zove ova životinja? Krava. Krava počinje početnim slovom K. Ova životinja je patka. Patka počinje početnim slovom P. Kako se zove ova životinja? Tako je, ovo je koza. Koza počinje početnim slovom K. Ova životinja je pas. Pas počinje početnim slovom P. Ova životinja zove se konj. Konj počinje početnim slovom K. I za kraj, kako se zove ova životinja? Ovo je pijetao. Pijetao počinje početnim slovom P.